vidite, treba i da vjerujemo. To je mnogo bitno, jer Gospod je osjetljiv. Osjetljiv je na to, ako vjeruješ u njega, sve će da ti da. I on očekuje, on se otkrio da bi mi vjerovali u njega. Razumijete, on je sišao sa nebesa. Ovaprotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve. Anđeli su, braći i sestre, ostali bez daha pred tom tajnom. Bio sa nama, kao čovjek, kao jedan od nas. Vidite, to je potpuno jedna realna situacija. Među nama je i dovode mu, nije me, stavlja ruku. Vidite, znate čija je to ruka? Koja je položena na njihove oči. To su ruke onoga kroz koga su svjetovi postali. To su ruke onoga koji rukom svojom drži sve. Koji iz nebića privodi u biće. Znate što je za njega da otvori oči slijepom? A to nije nikakav problem. Ali je problem u tome vjerujemo li mi u njega ili ne vjerujemo. Tu je problem. Tu je zapeo. A što se moći tiče, sile. Nemamo dilemu, mi u crkvi nemamo dilemu. Jer je tvoja moć i tvoje je carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i vjekove vjekova. Mi nemamo nikakvu dilemu što se toga tiče. Samo je bitno da vjerujemo u njega. Jer on to, braći i sestre, on to očekuje, on to zaslužuje. Anđeli, razumijete? Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Radujte se, Bog vam se rodi, Sin vam se dade. Razumijete? Znate čega ste se udostojili, ljudi? I mi ono kao ima Boga gledajući onoga mučenika ko šoferšajmu gdje je uletio na naše nepravedno zauzeto parking mjesto. Je to reakcija na tajnu spasenja? Ili što se komšije kuće zapalile, ili što je nogu slomio. Razumijete? A ima Boga. Ima ga, ali dajte da ispoštujemo, razumijete? To je strašna tajna ovaproćenja, smirenja. I ta vjera ne smije da bude bilo kakva. Površna, plitka, izmiješana sa ko zna kakvim sujevjerima. To bude vjera dublja od života. I sa takvom vjerom kad ga prizoveš, sve ide. Mada čovjek više ništa i ne traži, razumijete? Čovjek koji je dubinski povjerovan, on ništa ne traži. Jer sve je njegovo, razumijete? On sada traži, on vidi, on sve doživljava kao svoje, razumijete? Posebno u tajni pričašće dolazi do tog rođenja sa Bogom, tako da osjeća se kao sin Božiji, znači sve što ima Otac ima i on. Nema nikakav problem više, kažemo, te nekakve imovinske prirode. Znate, ono kad se začepimo pa kao, valja imat nešto svoje. Valja nešto svoje imati i onda buć kredit i onda nemaš više ništa svoje. Pa da ostavim nešto kao potomcima, da imaju nešto za sebe. A izgubi njih. Evo, nedavno mi je jedan prijatelj govorio, čoveče, i to baš vidim ga potreseno, onako vidno. Kaže, čoveče, jer godine ga polako stižu i onda je uvidio, ja boreći se da njima ostavim nešto, ja njih, čoveče, izgubim. Borim se nešto da im ostavim, nema me kući, stalno sam u akciji, stalno u lovu, ne gledam ih uopšte. Užalio sam se da ih vidim, da govorim s njima. Shvatio da je zamka u pitanju. Pa ga crkva otrijezniva. Evanđelje, učenje,